pred nama novi zajednički europski izazovi poput zelene tranzicije i klimatskih promjena i produbljivanja gospodarskih suradnji. Heute steht ja vor neuen Herausforderungen, die wir gemeinsam. Evo, dobar dan svima. Drago mi da ste došli u Palaču u Merce, gdje mi je posebna čast i zadovoljstvo da ugostim gradonačelnika Mainza, Mihaela Eblinga, što je naš prvi službeni posjet. Ja, guten Tag, ich freue mich sehr, dass Sie alle heute hierher kommen sind zu dem Palast Verze, weil wir einen besonderen Anlass haben. Bei uns zu Besuch ist der Oberbürgermeister der Stadt Mainz, Herr Michael Eblin, was für mich eine große Freude und Ehre ist, und zugleich auch der erste offizielle Besuch einer Delegation bei mir und meiner neuen Funktionsbürgermeisterin. A posebice mi je zadovoljstvo što upravo se radi o gradu Mainzu, budući da, kao što ste čuli, je upravo grad Mainz jedan od najstarijih gradova prijatelja grada Zagreba. Znači, 55 godina prijateljstva između Mainza i Zagreba postoji i samo nekoliko gradova toliko dugo prijateljstvo veže Zagreba.